Prijatelji, pozdravljam vas. Osim mrava, buba, paukova i drugih insekata koji obično opsjedaju naše vrtove, posljednjih nekoliko godina sve su češće i smrdljive bube. To su tvrdokrili leteći insekti veličine 1 do 2 cm, sivkasto smeđe do zelene boje. Ovaj insekt je veoma štetan kada je u pitanju poljoprivreda. Svi smo imali prilike da vidimo štetu na plodovima poljoprivrednih kultura. Ali vjerovatno nismo znali odakle takva oštećenja, kao što su žute fleke na paradajzu ili paprici, tamne fleke na jabukama ili kruškama i slične dolaze. Stjenice su odlični letači, pa im udaljenost između staništa u kojem zimuju i područja s velikim poljoprivrednim kulturama nije prepreka. Smrdljive martine nije teško ukloniti. Smrdljive martine odbija i miris bijelog luka i mente, pa ih stavite u vrt na mjesto gdje dolaze. Zapamtite da ih ne stisnete, da ih ubijete, jer tada emituju onaj odvratni smrad. Možete ih se riješiti jednostavnom mješavinom vode i sapuna. Sipajte 1 do 2% tečnog sapuna u određenu količinu vode i tom mješavinom poprskajte ove smrdljive bube. Postoji još jedan efikasan način da se riješite ovih insekata. Naime, ove insekte privlači žuta boja, pa zalijepite žuti papir u dvorište gdje će ovi dosadni insekti doći. Dragi prijatelji, nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Biće nam drago ako nam ostavite srce ili like u komentaru i pošaljite ovaj sadržaj svim prijateljima kojima je potreban. Hvala vam na tome. Vidimo se.